tutorialu ću vam pokazati kako napraviti karavešticu. Trebate ovako staviti, ovako, ovako i ovako. Možete ga ovo god hoćete da stavite. Poslije stavite vatru na njega i poslije stavite ovako. Ovdje, ovdje, ovdje i ovdje. Pa poslije ovdje isto. I evo ga. I sad idemo. Idete poslije ovdje, skačete. Preskočite. I ako se zapalite njeze poslije. I evo, i to je to za nas. Možete lajkati, subscribe-ujete. Ćao!